Dragi slušatelji, dobar vam dan. S nama je danas gospodin Ante Bušić, s kojim ćemo razgovarati o obljetnici bratovštine Svetoga Stjepana prvomučenika. Pa gospodine Bušić, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Za početak kažite nam nešto više o bratovštini Svetoga Stjepana prvomučenika. Evo, bratovština Svetog Stjepana prvomučenika je udruga građana iz Župe Gorica Sovići, dakle to je područje općine Gruda. Bratovština je osnovana 1999. godine, točnije 3.12., ali mi obljetnicu našu slavimo svake godine u 12. mjesecu u prvi petak, tako nam je najjednostavnije, možemo tako reći. U bratovštini imamo oko 103 člana koji su upisani, međutim dio ih je aktivan, dio nije. Naravno, budući da postoji 20 godina, neki su odselili, neki se doselili i tako. Bratovština djeluje kroz različite sekcije, evo možda najviše se čuje možda za klapu bratovštinu koja nastupa tu i na lokalnim događajima, pa evo bili smo nedavno u okolici Mostara i tako, i u Mostaru i slično. Na koji način namjeravate obilježiti 19. obljetnicu? Pa 19. obljetnicu možemo reći tradicionalno, odnosno svaku obljetnicu obilježavamo proslavom Svete mise zahvalnice. Tako će biti i ove godine kada će svetu misu predvoditi humački župnik fra Ljubo Kurtović. Tokom mise će pjevati frama naše župe i tada će oni predstaviti, možemo reći, u našoj župi po prvi put skladbu, odnosno pjesmu s kojom su nastupili na nedavnom događaju u Sarajevu, na Frama Festu u Sarajevu. A nakon svete mise imat ćemo izložbu slika akademske slikarice Karoline Marušić. Karolina je kod nas i do sada imala svoje izložbe, sudjelovala je na likovnim kolonijama, ali ovo će biti njena samostalna izložba. O njenoj izložbi, njenim slikama ukratko će u par crtica govoriti dobro nam poznati Frante Marić i profesorica Dragana Nujić-Vučković. To je ukratko program bratovštine, dakle bit je u misi zahvalnici, a ovo je neki dodatak programa jer je bratovština ipak udruga građana koja je uvelike vezana za crkvu i vjerski život, kulturni život naše župe. I za kraj našeg razgovora imate li neku poruku za naše slušatelje, možda da ih pozovete da vam se pridruže na proslavi? Pa evo, svi koji žele, dobro su došli, dakle 7.12. sada u petak u 19 sati počima sveta misa, nakon toga izložba slika i prikladno druženje. Evo, svi vaši slušatelji koji žele, imaju volje i mogućnosti, neka slobodno dođu u župnu crkvu u Goricu, crkvu Svetog Stjepana prvomučenika, na večer u 19 sati na ugodno druženje. Gospodine Bušić, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama i pozdrav vašim slušateljima. Dragi slušatelji, s nama je danas bio gospodin Ante Bušić, s kojim smo razgovarali o obljetnici bratovštine Svetoga Stjepana prvomučenika. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.